prijateljevanje s Mamićem i tako dalje. Podcrtava, nije privatna stvar sastajanje s osobom pod jamčevinom nakon izlaska iz pritvora kada si sudac. To nije privatna stvar. To je itekako javna stvar. Nije privatna stvar koliko puta i zašto si se sastajao s državnom tajnicom koja u tom trenutku nije stranka ni u kojem postupku na sudu kojim ti predsjedavaš. Dakle, nemaš se zašto s njom sastajati. Nije privatna stvar kada lažeš na saslušanju u parlamentu. To nije privatna stvar. I nije privatna stvar općenito druženje sa optuženicima kada se radi o ocjeni percepcije neovisnosti. A o tome se ovdje radi. Zašto se o tome ovdje radi? Zato što visoki pravosudni dužnosnici, a posebno glavni državni odvjetnik, mora držati percepciju neovisnosti. Da je tome tako, govori i praksa Europskog suda pravde, a ne bi vjerovali, tako je govorio naš Zaratustra zvani Andrej Plenković. 2020. godine, u pogledu razrješenja bivšeg glavnog državnog odvjetnika Jelenića, Andrej Plenković govori sljedeće. Želim naglasiti da ovaj prijedlog razrješenja ne znači da je glavni državni odvjetnik postupao protivno zakonu. Dakle, nije čovjek napravio ništa protuzakonito. Ovdje se radi o integritetu ljudi koji rukovode radom najviših pravosudnih tijela, samim time i povjerenju javnosti u neovisnost državnog odvjetništva i pravosuđa u cjelini. Da vas podsjetim,